će biti ministar Kolarina jedini koji izlazi iz vlade u ovom trenutku, čini se da se sprema rekonstrukcija. Koji je vaš pogled na to? Evo, gospodin Penao prije vas kaže da se dogodilo njemu sve stvari dolazi s prijedlogom nekim konkretnim, pa da Andrej Plenković ve ignorira. Je li Kolarina zaslužio otići ili ne? Pa dakle, mi smo od početka govorili da Paladina nije dobar izbor. On je, znači, kolege iz Domovinskog pokreta, oni nisu glasali protiv njega tada kada je bilo njegovo imenovanje. Mi smo već tada govorili da je on kompromitiran i da ne može biti ministar. Ali on je bio izbor Andreja Plenkovića. Samo prije nekoliko mjeseci, ne znam koliko je prošlo, 7-8 mjeseci, kad je imenovan Paladina, treći mjesec, nešto više, dakle, evo, sada ga smjenjuju, tada su nas uvjeravali da je on dobar izbor. I očito nije problem Andrej Plenković, kao što sam jučer rekao. Imali ste tri ministra, dva ravnatelja fonda, oni se mijenjaju, oko obnove se ništa ne događa. Evo je samo jedan PR potez, da ne ispadne sad, evo, odlazi samo Paladina, Plenković je neuspješan, to je bio loš izbor. Sada će on to predstaviti kao nekako veće osvježenje, ulazak u ove izborne procese, ali ja mislim da je sada svima onima koji trube u javnosti, analitičarima i ostalima koji tvrde da je HDZ snažan, da Plenković jednostavno nema konkurencije, zapravo je ovo pokazatelj koliko je HDZ slab. Da sada mora ići u jednu veliku rekonstrukciju, ne bi li barem malo omogućio sebi nekakve šanse da bude konkurentan na idućim parlamentarnim izborima. Andrej Plenković, ja to ovdje odgovorno tvrdim, će izgubiti iduće parlamentarne izbore i ni ova velika rekonstrukcija mu neće pomoći. A zašto će ih izgubiti? Zato što je u jeku krize gurao euro kao svoj politički projekt. Kada vidite novčanicu eura, vidite lik Andreja Plenkovića. Ja ne vidim ni Teslu, ni hrvatsku kunu, ja vidim Plenkovića kao simbol eura koji nam je naguran u vrijeme najveće krize i želim podsjetiti ovdje hrvatsku javnost. Od 13 zastupnika koji su glasali protiv ukidanja kune, njih 8 je iz Mosta. Jedini klub u cijelosti koji je glasao i upozoravao da u jeku najveće inflacije se ne smije uvoditi euro je klub Mosta. I što sada Plenković, već čitam jutros u novinama, oni njegovi pozivi nisu rodili plodom, pa sad razmišljaju o tome da će zamrzniti cijenu 100 namirnica. Znate do čega će to dovesti? Do nestašice. A nestašica, ako se 100 proizvoda zamrzne cijena, nestašica je gora i od inflacije i od recesije. I ja takav scenarij ne želim hrvatskim građanima, ali sve posljedice toga i sve ono što će se događati, dakle, snosi odgovornost jedan čovjek. Kada uzmete euro, vidite Andreja Plenkovića, on je gurao ovaj štetni projekt u ovom trenutku za Hrvatsku i on će snositi političke posljedice na idućim parlamentarnim izborima.